Pa najprije izgleda prekrasno. Drago mi je da smo nastavili projekt koji je započela bivša gradska uprava. To je također, čini mi se, važna poruka, ali još važnije ovo što se ovdje danas događa, dakle da imamo napokon jedinstven prostor gdje ćemo moći zaštititi one koji su u nevolji, to su životinje, to su naši najbolji prijatelji, rekao bih počesto. Evo, to je dobra poruka, drago mi je da ovdje imamo volontersku praksu, da imamo prostor za edukaciju, da će moći dolaziti djeca ovdje na edukacije razne. Drago mi je da će životinje imati napokon jedno mjesto sigurnosti onda kada su u teškoj situaciji. I pozivam zaista i zahvalan sam i volonterima, pozivam i na suradnju i udruge za zaštitu životinja koje su u našem gradu i okolici. Zahvalan općinama koje su do sada postale partneri azila i skloništa i zahvala na Istarskoj županiji koja također pružila ruku i bila partner u cijeloj ovoj priči. Evo, tako da bi inače kolega Zidarić i ostali suradnici zaista razvijati ovaj prostor na dobrobit zajednice, ovo je jedna dobra poruka na koji način se moramo nositi na svima koji su u nevolji, bez obzira govorimo o ljudima, životinjama, svima kojima su potrebni. Nalazimo se u prostorijama, odnosno prostoru skloništa za životinje grada Pule. Znači, glavna zgrada ima polivalentni prostor, tu je još prostor za pranje, čišćenje, prostor za mačke, prostor i za izolaciju životinje, skladišni prostori, te se na to nadovezuju prostori za smještaj životinja. I uz to tu se nalazi još i veterinarska praksa koja će služiti, znači, za veterinarsku zdravstvenu djelatnost, odnosno veterinarsko zdravstvenu skrb za životinje. Znači, sklonište za životinje funkcionira tako da građani, odnosno ljudi na javnim površinama, ukoliko primijete nezbrinutu životinju, zovu sklonište i djelatnici skloništa će doći na određeno mjesto, preuzeti životinju i zbrinuti životinju, zbrinut ćemo životinju u skloništu. Znači, životinja se u skloništu zbrinjava do udomljavanja. Znači, ona se sterilizira, kastrira, čipira, ako se radi o psima, i nakon toga ide na udomljavanje, oglašava se na web stranicama, svim portalima gdje god moguće i nakon toga ide na udomljavanje. Sklonište za životinje će biti otvoreno, znači, 4 sata svaki dan i 2 puta u tjednu popodnevnim satima. Znači, tada mogu doći ljudi bez problema udomiti životinju, volonteri volontirati i svi ostali koji su zainteresirani za životinje. Po rješenju ministarstva, kapacitet skloništa je 90 pasa, 4 mačaka i sa mačići. Tako da taj kapacitet, ja se nadam da će biti sasvim dovoljan u slučaju da isklapamo ugovore sa privremenim udomiteljima, tako da će taj kapacitet može i povećati u duplo. Pa evo, azil, odnosno sklonište za životinje, danas krenemo za prihvat prvih stanara. Ono što nam predstoji je promocija samog rada sklonište za životinje, kako bi prvi stanari što prije pronašli svog vlasnika i kako bi bili što prije udomljeni. Dakle, nije nam u interesu da životinje budu dugo ovdje. Ono što nam je sljedeći korak je izrada web stranice. Na toj web stranici, dakle, doslovno će se oglašavati tko je u azilu, odnosno tko je udomljen, tako da će građani u svakom trenutku moći vidjeti kakva je situacija u skloništu. Isto tako, ono što želimo da građani čim više dođu, azil je otvoren za sve građane i mogu doći isto tako vidjeti, raspitati se, educirati se, i to je ono što je bit. Ono što želimo još između ostalog u našim aktivnostima je educirati naše najmlađe, tako da smo predvidjeli niz aktivnosti sa našom djecom vrtićke i školske dobi, kako bi oni dobili evo priliku i upoznali se sa samim radom skloništa. Prostor za mačke se nalazi s unutarnje strane. To je prostor grijani, gdje mogu biti 4 odrasle mačke ili 2 mačke sa mačićima. To su mačke koje će eventualno ostati na liječenju ili trebaju ostati nekoliko dana ovdje, ali inače sa mačkama se ne postupa kao sa psima. Njih se ulovi, donese se ovdje na sterilizaciju i kastraciju i onda se vraćaju u prvobitno stanište. Tako da se one tu ne bi trebale zadržavati duže vrijeme. To je samo kao privremeno? To je samo privremeno, da, ili eventualno ako je mačka baš sa malim mačićima ili je mačka koja treba liječenje kroz nekoliko dana, onda imamo prostor za to, ali sve mačke koje su zdrave i koje se hvataju vani na ulici, one dolaze samo na 2 dana, ono, na sterilizaciju i vraćaju se tamo gdje smo ih i ulovili.